imali riječi u kojim se može opisati ovo? Ne znam, majke me, stvarno ne znam šta bi sada kaže, stvarno. Osjećaj koji, evo, prvi put u životu i stvarno ovo ću pamtiti cijeli život svoj. Odakle uopće početi, ajmo od kraja, ovaj kraj, kako ste doživjeli Musik? A ne znam, iskreno, ovi koji su stvarno odradili ti, ne znam više koliko prožetaka je bio, stvarno treba im skinuti ljudima kap, odradili su momci posao i svaka čast, svaka, nema komentara, stvarno svaka čast i u finalu smo ljudi, šta vam kažem.